Pozdrav dragi prijatelji! Danas ćemo kombinirati vazelin, limun i još jedan tajni sastojak, a rezultat će vas oduševiti. Tvornice to prikrivaju jer znaju da je ovo učinkovitije od njihovih proizvoda i boje se gubitka profita. Stoga svakako pogledajte video do kraja. Uzmite jednu žličicu bilo kojeg vazelina. Zatim, izrežite krišku ili pola limuna te dodajte pola žlice svježe iscijeđenog soka od limuna u vazelin. Napravite parnu kupelj, koristeći veliku i malu zdjelu, te dodavanjem kipuće vode u veliku zdjelu. Nakon što se vazelin otopi, temeljito pomiješajte vazelin i limunov sok. Nakon uklanjanja šminke i čišćenja lica vodom, nanesite tanak sloj mješavine vazelina s limunovim sokom na suho lice, ravnomjerno raspoređujući po cijelom licu i vratu. Želite li izgledati 10 godina mlađe? Nema potrebe za kupovinom krema protiv starenja, jer je ova metoda mnogo jeftinija i jednostavnija. Evo tajne za glatku, dobro hidratiziranu kožu. Koristite ovu masku redovito 2 puta tjedno i primijetit ćete razliku u izgledu kože. Nakon 10-minutnog stajanja isperite masku čistom vodom i osušite lice čistim ručnikom. Prijatelji, pogledajte i naš sljedeći koristan video koji se nalazi na našem ekranu. Hvala vam puno, pozdrav!